Kada je prvi put došla u sigurnu kuću u Tuzli, naša sagovornica je već 23 godine bila žrtva nasilja u porodici. U početku, kaže, nije bila svjesna kakvoj torturi je izložena jer se nije uvijek radilo o fizičkom nasilju. Kada je situacija kulminirala, odlučila je potražiti pomoć. Jedne noći uspjela je pobjeći iz kuće i nazvati policiju. Ja sam se sakrila, ali vidim njega kako po podu ono hoda, traži mene. I govori da će me zaklat, ako me nađe, zaklaće me. A ja molim Boga samo da što prije policija dođe. Znate koji ogroman strah sam imala. Nakon ove intervencije bila je smještena u sigurnu kuću iz koje se, nakon prijetnji da će ubiti njihovo troje djece, vratila nasilniku. Nasilje je nastavljeno i naredne dvije godine kada je odlučila pokušati pobjeći sa djecom i ponovo potražiti pomoć u sigurnoj kući. Dobila je potrebnu zdravstvenu, psihosocijalnu i materijalnu pomoć. Nakon tri mjeseca pronašla je posao, bila podstanarka, a onda dobila i vlastiti stan. Izađe javni poziv, zgrada si je napravila, dva stana da pripadaju porodicama žrtvama nasilja u porodici, znači dva od 14 stanova, dva stana pripadaju. Kontam, ja ću predat papire, pa Bože moj, ako bude, bude. Meni neki govori, niće ima šansi koliko je tih žena, ovo, vjera u sebe čuda čini. Žrtvama nasilja poručuje da postoje brojni načini kako se riješiti nasilnika i da ne treba odustati ako se ne uspije odmah. Važno je, ističe ona, kada se jednom izađe iz nasilne sredine, nikada više ne vratiti, ne davati šansu nasilniku da iskoristi slabost žrtve. Jedan novi život počinjete živjeti. Samo si bitno riješiti nasilnika, učiniti prvi korak, nazvati. Ali nipošto ići kod rodbine, apelujem svim ženama da nipošto ne idu kod roditelja, kod sestri, jer samo proširuju takvu krug, taj, kako se zove, upleću u taj belaj i ostale. Dovodi u opasnost. Naša sagovornica više od 10 godina živi izvan nasilne sredine. Kaže da je to kvalitet života kakav svaka osoba zaslužuje, miran i sretan. Nasilnik je osuđen na godinu dana zatvora. Iako se ne želi vraćati na ono što je bilo, svoju priču dijeli nadajući se da će nekoj žrtvi nasilja biti podrška da odluči prijaviti nasilje i riješi svoj problem.